Danas ćemo dublje istražiti kako se sportsko sponzorstvo transformiralo tijekom godina i istražiti učinkovite strategije za izgradnju prilagodljivih proračuna u ovoj dinamičnoj industriji. Evolucija sportskog sponzorstva. Sportsko sponzorstvo je prošlo izvanrednu evoluciju, prelazeći s jednostavnih potpora sportaša na složena korporativna ulaganja u brendiranje i partnerstva za događaje. Povijesno gledano, sportaši su podržavali proizvode prvenstveno putem osobnih preporuka i plasmana proizvoda. Međutim, kako je sport dobivao na popularnosti i globalnom dosegu, korporacije su prepoznale vrijednost povezivanja svojih robnih marki sa sportskim timovima, ligama i pojedinačnim sportašima. U 1980. ima i 1990. ima, velike sportske lige poput NBA doživjele su eksploziju potpore sportašima, posebice u ugovorima za obuću i odjeću. Brendovi poput Nikea i Reeboka potpisali su ugovore s brojnim sportašima, iskorištavajući njihovu popularnost za povećanje prodaje i vidljivosti brenda. Međutim, do kasnih 1990-ih i ranih 2000-ih krajolik se počeo mijenjati. Tvrtke poput Reeboka počele su preispitivati svoje sponzorske obveze, što je dovelo do manje podrške za sportaše i selektivnih partnerstava sa zvijezdama visokog profila. Nike, pionir u sportskom sponzorstvu, proširio je svoj doseg izvan atletike i terena kako bi obuhvatio razne sportske federacije i pojedinačne sportaše. Preuzeli su proračunate rizike s talentima u usponu kao što je golferica Michelle Wie i slavno su podržali Tigera Oca na početku njegove karijere, što se značajno isplatilo u smislu prepoznatljivosti brenda i prihoda. Prilagodljivo budžetiranje u sportskim sponzorstvima. U današnjem okruženju sportskog sponzorstva, financijske odluke pomno se ispituju. Korporacije ocjenjuju svojstva sponzorstva ne samo zbog izloženosti brendu, već i zbog njihovog potencijala da potaknu angažman potrošača, prodaju i lojalnost brendu. Evo ključnih strategija za izgradnju prilagodljivih proračuna. Strateško usklađivanje. Uskladite sponzorska ulaganja s ukupnim marketinškim i poslovnim ciljevima. Ocijenite kako svaka prilika za sponzorstvo pridonosi pozicioniranju marke i prodoru na tržište. Analiza povrata ulaganja. Provedite temeljitu analizu povrata ulaganja, ROI, za svaku priliku za sponzorstvo. Razmotrite metrike kao što su medijska izloženost, doseg publike, raspoloženje prema robnoj marki i izravni učinak prodaje kako biste procijenili učinkovitost sponzorstava. Fleksibilnost u ugovorima. Pregovarajte o fleksibilnim sponzorskim ugovorima koji dopuštaju prilagodbe na temelju metrike učinka i tržišnih uvjeta. Uključite odredbe za povećanje ili smanjenje ulaganja prema potrebi za optimizaciju povrata ulaganja. Diverzifikacija. Diverzificirajte sponzorske portfelje za različite sportove, događaje i sportaše kako biste rasporedili rizik i uhvatili različite segmente publike. Ovaj pristup smanjuje ovisnost o određenim svojstvima i poboljšava vidljivost robne marke na više platformi. Kontinuirana evaluacija. Kontinuirano nadgledajte učinak sponzorstva i tržišne trendove. Ostanite agilni u reagiranju na promjene u ponašanju potrošača, postupcima konkurenata i ekonomskim uvjetima koji mogu utjecati na učinkovitost sponzorstva. Primjena, studija slučaja, Red Bull i sponzorstvo ekstremnih sportova. Pozadina, Red Bull, austrijska tvrtka za proizvodnju energetskih pića, etablirala se kao moćna tvrtka u sponzorstvu sporta, posebno u ekstremnim sportovima. Poznat po svojim odvažnim i inovativnim marketinškim strategijama, Red Bull je strateški uložio u sponzoriranje sportaša, događaja i timova u raznim ekstremnim sportskim disciplinama kao što su snowboarding, skateboarding, surfanje i motosportovi. Strategija sponzorstva. Strateško usklađivanje. Red Bull usklađuje svoja sponzorska ulaganja sa svojim imidžom brenda kao odvažnog i avanturističkog energetskog pića. Povezujući se s ekstremnim sportovima, Red Bull jača pozicioniranje svoje robne marke i povezuje se s mladom, avanturističkom populacijom. Inovativni događaji. Umjesto tradicionalnih sponzorstava, Red Bull često kreira vlastite brendirane događaje kao što su Red Bull Rampage, brdski biciklizam, Red Bull Crashed Ice, spust na ledu i Red Bull Air Race, akrobatsko letenje. Ovi događaji ne samo da prikazuju ekstremne sportove, već također ističu Red Bull branding, stvarajući imerzivna iskustva brenda za gledatelje i gledatelje širom svijeta. Marketing sadržaja. Red Bull je poznat po svojoj strategiji stvaranja sadržaja.
Kroz partnerstva sa sportašima i organizatorima događaja, Red Bull proizvodi visokokvalitetne video sadržaje, dokumentarne filmove i prijenose uživo koji ističu podvige ekstremnih sportova. Ovaj sadržaj ne samo da zabavlja, već i jača povezanost Red Bulla s aktivnostima koje dižu adrenalin. Globalni doseg. Red Bull koristi svoju globalnu mrežu za sponzoriranje sportaša i događaja na svjetskoj razini. Podržavajući sportaše iz različitih zemalja i kultura, Red Bull osigurava globalni odjek svog brenda dok prilagođava svoje sponzorske strategije preferencijama i propisima lokalnog tržišta. Prilagodljive proračunske strategije. Fleksibilnost u ugovorima o sponzorstvu. Red Bullovi ugovori o sponzorstvu često uključuju klauzule o fleksibilnosti koje dopuštaju prilagodbe na temelju metrike učinka i angažmana publike. Kontinuirano procjenjuju učinak sponzorstava i prilagođavaju ulaganja kako bi povećali ROI. Diverzifikacija u svim sportovima. Red Bull diverzificira svoj sponzorski portfelj u širokom rasponu ekstremnih sportova. Ova diversifikacija umanjuje rizike povezane s promjenama u popularnosti sporta ili uspješnosti sportaša, osiguravajući dosljednu vidljivost i angažman robne marke. Stalne inovacije. Red Bull ostaje na čelu inovacija u sponzorstvu sporta stvarajući nove događaje i iskustva koja osvajaju publiku. Ovaj inovativni pristup ne samo da privlači nove obožavatelje, već i zadržava postojeće uključene u brend. Naučene lekcije. Slučaj Red Bulla pokazuje kako učinkovito upravljanje sponzorstvom i prilagodljive proračunske strategije mogu podići prisutnost brenda u sportu. Usklađivanjem sponzorskih ulaganja s vrijednostima robne marke, inovacijama u kreiranju događaja i održavanjem fleksibilnosti u proračunu, Red Bull je uspješno zauzeo nišu u sponzorstvu ekstremnih sportova. Zaronimo dublje u sportsko sponzorstvo kroz sljedeće zadatke. Zadaci. Strateško usklađivanje. Razgovarajte o tome zašto Red Bull usklađuje svoja sponzorska ulaganja s ekstremnim sportovima. Koje su prednosti usklađivanja sponzorstava s identitetom robne marke i ciljanom demografijom? Identificirajte druge marke koje bi mogle imati koristi od sličnog pristupa strateškog usklađivanja u različitim sportovima ili industrijama. Inovativno kreiranje događaja. Istražite jedan od Red Bullovih brendiranih događaja, Red Bull Rampage, Red Bull Crashed Ice, Red Bull Race. Razgovarajte o tome kako ovi događaji doprinose vidljivosti Red Bullove marke i angažmanu kupaca u usporedbi s tradicionalnim sponzorstvima. Razmišljajte o idejama za novi brendirani sportski događaj koji bi mogao poboljšati tržišnu prisutnost drugog brenda. Točke za raspravu. Kako brendovi mogu zadržati autentičnost pri usklađivanju sponzorstava sa određenim sportovima ili aktivnostima? Kako sadržajni marketing pridonosi lojalnosti brendu i povjerenju potrošača u sportsko sponzorstvo? Dobrodošli u drugi dio lekcije uloga financijskih vještina u sportskim organizacijama. Istražit ćemo kako rukovoditelji u sportskim organizacijama iskorištavaju financijske vještine kako bi osigurali budući uspjeh i snašli se u složenosti sportske industrije koja se razvija. Uloga rukovoditelja u sportskim organizacijama nadilazi donošenje odluka, uključuje strateško financijsko planiranje, analizu, projekciju i tumačenje. Kao što su primijetili Gil Fried, Timothy D. Shriver i Michael Mandelo, 2013. Rast sportske industrije povećao je potrebu za snažnom financijskom oštroumnošću među njezinim vođama. U prošlosti su manji proračuni često imali trenere koji su nadgledali atletske programe. Međutim, s proračunima koji sada rastu, kao što je atletski odjel sveučilišta Ohio State premašio $100 milijuna do 2006. Specijalizirana financijska obuka postala je ključna. Upravljanje takvim operacijama zahtijeva stručnjake vješte u financijskom upravljanju. Razjasnimo razlike između financija, računovodstva i ekonomije. Računovodstvo fokusira se na izračun prihoda i rashoda, ključno za financijsko izvješćivanje i usklađenost. Upravljačko računovodstvo blisko je povezano s financijama, s naglaskom na identifikaciju troškova za učinkovito planiranje. Financije uključuje analizu brojeva, razumijevanje financijskih trendova i predviđanje budućih ishoda. Ekonomija koristi financijske podatke za predviđanje trendova u industriji i donošenje strateških odluka. Uspješne karijere u sportskim financijama obuhvaćaju uloge u računovodstvu, financijama ili ekonomiji, ovisno o specifičnim odgovornostima.
Ključne vještine uključuju čvrste temelje matematike i sposobnost primjene podataka za buduće planiranje i donošenje odluka. Interaktivna aplikacija. Sada primijenimo ovo znanje. Analiza scenarija. Zamislite da ste financijski analitičar za profesionalni sportski tim. Kako biste analizirali financijske implikacije potpisivanja unosnog ugovora sa zvijezdom? Koje biste čimbenike razmotrili? Vježba proračuna. Napravite osnovni pregled proračuna za sportski događaj, uzimajući u obzir izvore prihoda kao što su prodaja ulaznica, sponzorstva i roba te troškove kao što su plaće igrača, najam dvorane i marketinški troškovi. Financijske vještine ključne su za oblikovanje uspjeha sportskih organizacija usred sve veće financijske složenosti. Bilo u računovodstvu, financijama ili ekonomiji, ove vještine omogućuju rukovoditeljima tumačenje financijskih podataka, predviđanje trendova i strateško upravljanje resursima za dugoročni rast. Zaključak. Kroz ovaj tečaj istraživali smo temeljna načela u upravljanju financijama i sponzorstvu unutar sportske industrije. Ključne teme uključivale su proračun za prihode i troškove, održavanje transparentnih računovodstvenih praksi i iskorištavanje strateških sponzorstava za povećanje vidljivosti brenda i angažmana. Studija slučaja Red Bulla pokazala je primjer inovativnih pristupa kao što je stvaranje brendiranih događaja i globalni sadržajni marketing za povezivanje s publikom. Ove su strategije naglasile važnost prilagodljivosti i kreativnosti u maksimiziranju učinkovitosti sponzoriranja. Zaključno, ovladavanje ovim disciplinama ključno je za sportske organizacije s ciljem postizanja financijske stabilnosti, strateškog rasta i smislenog angažmana s dionicima. Primjenom ovih uvida sudionici su bolje opremljeni za snalaženje u složenostima i postizanje uspjeha u dinamičnom svijetu sportskog menadžmenta.